Lijep pozdrav. U ovom zadatku malo neobičan zadatak. Neobičan problem. Zadan je graf funkcije, evo ga, tu je, u koordinatnom sustavu. Pitanje je da mi odredimo kako glasi funkcija. Općenito, ako je funkcija razlomljena kao što je ovdje, tada njeno pravilo glasi f od x je općenito a, što množi apsolutna vrijednost x plus b, zatvorimo apsolutnu vrijednost plus c. Ono što vam savjetujem prvo da pronađete onu točku gdje je funkcija razlomljena. U ovom slučaju to je ova točka i njene koordinate su 1, 1. Ovako. Graf funkcije f od x je apsolutna vrijednost od x ima ovaj špic, odnosno razlomljena u točki 0, 0. Ukoliko je ovaj špic pomaknut desno, tada se u apsolutnoj vrijednosti nalazi x minus taj broj. Ako je u točki 3, 0, x minus 3. Ukoliko je lijevo, recimo u točki minus 2, tada u apsolutnoj vrijednosti imamo x plus 2. Nama ovdje špic pomaknut za 1 desno, znači u apsolutnoj vrijednosti će sigurno biti x minus 1, što znači da je b minus 1. Već nešto znamo. Ukoliko graf funkcije izgleda ovako, da prvo pada, potom raste, tada je izraz ispred apsolutnoj vrijednosti pozitivan. Međutim, ukoliko ona raste pa pada, tada je izraz a, znači, je negativan. Znači, za sad znamo da je on negativan, ne znamo koliki je. Sad ovako idemo razmisliti. Znači, u ovoj točki, kad je x 1, znači tu, kad je x 1, znači kad je izraz u apsolutnoj vrijednosti 0, tada funkcija postiže svoju najveću vrijednost, koja je 1. Znači, ovdje kad uvrstimo vrijednost funkcije 1, jednako je a puta, dakle, tada je izraz u apsolutnoj vrijednosti 0, plus c, odmah znamo i da je c 1. Vidimo. Znači, za sad znamo da je f od x jednako je, nedostaje nam onaj a, u apsolutnoj vrijednosti imamo x minus 1 i izvana plus 1. Pa gledajte što bi sad, ako mi nedostaje ovaj koeficijent a, pa možemo uvrstiti bilo koju točku da ga nađemo. Evo recimo ovu ovdje točku. Njene koordinate su 2, 0. X je 2, y je 0. Znači f od x je 0, pišem 0 jednako je a ne znam. Znam da je negativan, vidjet ćemo kakav će ispast. Apsolutna vrijednost x mi je 2, minus 1, plus 1. Idemo izračunati. U apsolutnoj vrijednosti izraz je 1. Dakle, 0 jednako je a puta 1 što je 1, plus 1. I odavde se dobije da je a jednako minus 1. Dakle, ova funkcija ima pravilo. F od x je minus, to a je minus, x plus b, dakle x minus 1, i plus 1. Dakle, kratko, ovaj ovdje izraz je uvijek najviša ili najniža vrijednost funkcije. Ukoliko funkcija prvo raste pa pada, to je najveća vrijednost funkcije 1. Ukoliko bi recimo funkcija mogla izgledati ovako, tada je to špic i ta vrijednost tu koju dobijemo je upravo ova vrijednost c kolika je da je. Ukoliko je špic pomaknut 3 koraka desno od ishodišta, znači ima x koordinatu 3, tada će u apsolutnoj vrijednosti pisati x minus 3. Ukoliko je pomaknut lijevo od ishodišta, recimo u točku minus 2, tada će pisati tu x plus 2. Minus se pojavljuje ispred ukoliko graf funkcije izgleda ovako. A ako izgleda prvo padajući pa rastući, tada je tu pozitivan neki broj. A taj broj možemo upravo na ovaj način kako sam pokazao otkriti tako da ubacimo nekoliko točki i to je to. Evo, ovo je zapravo samo jedan od načina na koji se može odrediti graf ove funkcije. A vi pronađite još neki. Hvala što ste gledali ovaj video.